Dobar dan, dobrodošli gospodine Burilović. Evo, recite nam, jučer usvojen taj travanski paket mjera. Rekli ste da ste njime zadovoljni i kad je on bio predstavljen, a ne samo usvojen. Koju biste mu ocjenu dali? Pa evo, gospodarske mjere koje su ove druge usvojene od strane vlade su upravo ono što su gospodarstvenici, rekao bih, tražili i što su trebali. I ja moram izraziti zadovoljstvo sa ovim drugim krugom mjera koje su, dakle, u potpunosti uvažile sve ono što smo od prvog seta mjera predlagali, a to je potpuno, dakle, oslobađanje svih poreza i doprinosa. Prije svega isplata 4000 kuna za radnike, prema poslodavcima naravno za radnike, i odgađanje svih onih obveza, pogotovo kreditnih, moratorij na kredite i tako dalje. Dakle, to su sad mjere, ukratko kao što sam rekao, koje su potpuno uvažile potrebe i zahtjeve gospodarstvenika. Imate li vi još neka očekivanja? Bio mi je tu prije potpredsjednik vlade Zdravko Marić koji kaže da oni već rade na trećem paketu, da rade na stvarima koje su bitne kad jednom ovo sve prođe. Pa s obzirom da ovaj paket mjera je dobrim dijelom uvažio sve ono što je sada nužno za gašenje požara i stabilizaciju sustava, mi već sad polako razmišljamo što će biti danas, odnosno sutra nakon ovoga, a ja vjerujem, evo, stožer radi jako dobar posao i vjerujemo da bi se situacija kroz mjesec, dva dana mogla polako, ukoliko se naravno budemo držali svih onih mjera koje oni govore, stabilizirati. Dakle, gledamo što će biti sutra. Ova kriza je, to sam napomenuo i na samom početku krize, možda je izazov, dakle, možda i prilika za naše gospodarstvo. Treba vidjeti što su to srednjoročne, odnosno dugoročne mjere. Moramo se više okrenuti prema, dakle, izvozu, prema proizvodnji, prema jačanju poljoprivredno-prehrambene industrije, što je iznimno važno, farmaceutske industrije, samim tim jačanje i nacionalne sigurnosti države. Naravno da jačanjem i vlastite proizvodnje hrane jačamo i nacionalnu sigurnost. Dakle, proizvoda više dodane vrijednosti i tako dalje. Ovo je prilika, dakle, ova kriza, ova pandemija, ova ekonomska kriza, podsjetit ću, 2008. smo imali financijsku krizu gdje je bio krah financijskog sustava, ovo je ipak nešto drugo. Jednim dijelom smo bolje pripremljeni i jednim dijelom, s obzirom da je ekonomska kriza koja je uvjetovana ovom pandemijom, smatram da ukoliko se to uspije stabilizirati u roku 2-3 mjeseca, da će oporavak biti znatno brže nego što je to bio 2008. godine. Imali smo mi tih nekih prilika i prije. Vidite li vi tu naznake da bi se to ovog puta moglo dogoditi u promjeni neke gospodarske strategije, o čemu također govori potpredsjednik vlade Marić, o tome što bismo mi mogli sami proizvoditi da budemo, dakle, samo dostatni u nekim pitanjima, pa da onda to isto i kupujemo, što je u skladu i s vašom akcijom Kupimo Hrvatsko godinama. Dakle, a onda da ne govorimo o ovim stvarima koje svi očekuju, da se reže i reže sve ono što je višak u sektoru države. Dakle, slažem se i sa ministrom Marićem. Donijeli su ovaj dobar paket koji upravo, gledajte, ova kriza nam je možda pomogla ili uvjetovala da se malo dinamičnije i brže okrenemo prema svim tim promjenama. Dakle, mi ćemo morati mijenjati samu strukturu našeg gospodarstva i, kao što sam napomenuo, ići u neke sektore i poticanje nekih sektora koje su iznimno važni. Vidite sad, primjer sam rekao i neki dan, izgubili smo proizvodnju alkohola, sada smo je brzo uspostavili, treba se i okrenuti nekim tvrtkama koje su puno dinamičnije, koje mogu vrlo brzo i kratko vrijeme povećati proizvodnju, koje mogu prenamijeniti proizvodnju upravo za one proizvode koje su jako nužne za upravo ovakve situacije kao što je kriza. Ovo je prilika gdje sada moramo ubrzanim koracima raditi na tome da se promijeni struktura našeg gospodarstva, da ono bude puno robusnije, puno kvalitetnije, puno modernije, puno konkurentnije. Kakav je vaš uvid u to koliko su naši gospodarstvenici za to spremni?
čujemo, ne znam, Seat pravi respiratore umjesto automobila. Ovdje čitam kod nas u novinama neka ideja Ministarstva gospodarstva da tekstilci počnu proizvoditi, da li po franšizi, po licenci, ove zaštitne maske, druge stvari koje su potrebne u zdravstvu s obzirom na tradiciju tekstilne industrije u Hrvatskoj. Evo, vidite, i sami ste rekli, dakle, osim te poljoprivredno-prehrambene industrije, a sve skupa moramo, ključno je da, dakle, potičemo izvoz. Upravo imamo i tekstilnu industriju koja je bila zapostavljena. To je nisko profitabilna industrija, ali vidite u vremenima krize kako nam je upravo potrebno da imamo takve industrije i trebamo na njih posebno obratiti i u budućnosti i staviti naglasak na njihovo stabiliziranje. To su sad industrije koje su nam jako potrebne i koje upravo svoju proizvodnju, vidite kako brzo mogu prilagoditi novim okolnostima i novom vremenu. Dakle, mi sada, osim ovih analiza što je činiti i koje mjere poduzimati, i moram priznati da Vlada stvarno je sve naše prijedloge uvažila i sličnih asocijacija. Pratimo i tvrtke upravo, kao što sam rekao, koje su otporne, koje mogu se lako prilagoditi, povećavati proizvodnju, i to su tvrtke koje mi i u budućnosti moramo značajnije stimulirati i pomagati. Imamo li mi sposobnih da sašiju te maske koje nam trebaju sad? Imamo li sposobnih? Da sašiju te maske koje nam trebaju. Da, apsolutno. Pa evo, gledajte, sad su se svi počeli od ovih vizira, maski, kombinezona zaštitni, rukavica. To su proizvodnje koje mi nismo uglavnom imali u Hrvatskoj, ali evo, vrlo brzom, kratkom vremenu smo se usposobili da i to proizvodimo. Da, naravno da to nije još dostatno i da moramo se osloniti još na uvoz iz ovih zemalja, pogotovo iz Kine i dalekih zemalja, jer Europa je sad u najvećim problemima i gotovo da je nemoguće naručiti takve proizvode iz Europe. Ali evo, s obzirom na izjave koje imamo iz stožera, imamo dosta te opreme koja je sada najnužnija za liječenje i za zdravstvenu skrb naših oboljelih. Svi se nadamo da će ovo krenuti ka normalizaciji kroz mjesec, dva. Međutim, ono o čemu je ovisno hrvatsko gospodarstvo bilo najviše, a to je naravno turizam, teško da će se oporaviti već u ovoj sezoni. Vi ste u svojoj analizi jučer primijetili kako će se nedostatak onoga što dobivamo iz turizma, na godišnjoj bazi je to više od 10 milijardi eura, vidjeti najviše u trećem kvartalu kad dolazi čak 6 milijardi od toga. Da, sad se pokazalo, a svi govorimo godinama, da se ne smijemo previše oslanjati samo na jednu granu gospodarstva, ako je možemo tako nazvati, to je naš turizam koji je za pohvalu i koji nas je izvlačio godinama, ali vidite da ne smijemo sva, rekao bi narod, jaja stavljati u istu košaru, da moramo napraviti diversifikaciju našeg gospodarstva, da moramo se okrenuti prema drugim industrijama, dakle proizvodnji prije svega. Naš turizam treba, koji sad ima velike gubitke, svakako i dalje jačati, ali njegov udio u BDP-u ne smije više biti 18-20%. On se mora jačati, ali moraju se jačati i ostale industrije, tako da taj omjer bude udjela hrvatskog turizma, da on bude što jači, ali da njegov udio u našem ukupnom BDP-u bude što manji, kao što je to u nekim razvijenim zemljama. I ovo je prilika, rekao sam, da napravimo strukturne promjene, da svi skupa vidimo da na kraju krajeva i ova kriza za koju se pretpostavlja, rekli ste da a teško je danas procjenjivati koliko će to biti, da, ali evo, ja sam optimist, ja vjerujem da bi mi već, evo, čini mi se danas ili sutra otvaraju se tržnice, već početkom 5. mjeseca nešto slično, a to je rekao i potpredsjednik Vlade Božinović, na tragu ono što radi Austrija. Pazite, oni su nešto veći od nas, nešto malo više imaju stanovnika, čak imaju više oboljelih. Mi jako dobro to držimo pod kontrolom, da bi mogli nešto na temelju onoga što radi Austrija, što je najavila Austrija, s tim da ne dovedemo u pitanje da kako zdravstveno stanje našeg naroda, da se počinjemo otvarati. Pa već od početka 5. mjeseca neke trgovine, trgovačke lance i tako dalje. Dakle, gospodarstvo ne smije stati. Vidite da države i koje su u puno težim situacijama najavljuju da će jednostavno se morati početi otvarati, kažem, uz sve one distance, odnosno sve one mjere koje se moramo pridržavati, koje nam naš stožer nalaže. To je neka stvar koja se tek treba dogoditi, ali u međuvremenu će biti taj neki jaz u odnosu na ove neke prilike koje ćemo moguće iskoristiti da se gospodarstvo orijentira na drugu razinu.
nastaće velika rupa u proračunu. Ministar financija kaže zna kako će platiti tih 65-70 milijardi koje očekuje ova tri mjeseca da će trebati namaknuti. Da, pitali su me ovih dana da li ulazimo u recesiju. Naravno da tehnički treba nam tri kvartala da bi bili u minusu, da bi ušli u recesiju, ali će biti teško stanje, biti će. A gledajte, ne treba prezati ni od zaduživanja u razumnoj mjeri, dakako i ukoliko neće to značajno i ošteti naše financije, odnosno proračun, pa čak i napraviti deficit koliko je to moguće i koliko se to mora kako bi se stabiliziralo ovo stanje i stvorile pretpostavke za brzi oporavak našeg gospodarstva. Ja opet ponavljam, ja sam optimist i vjerujem da ukoliko se stanje u zdravstvenom smislu normalizira u roku mjesec, dva dana, da oporavak našeg gospodarstva može biti vrlo brz. Spomenuli ste turizam, dakle nisam vam to na prošle pitanje odgovorio. Prva tri mjeseca, jasno ste čuli jučer od direktora turističke zajednice, mi ostvarujemo 4% prihoda. U četvrtom mjesecu i petom i šestom još 20%. Dakle, prva dva tromjesečja negdje 24%, ali onda je ključno da snažno idemo, a ukoliko se stvore prilike, na taj 7., 8., 9. i 10. mjesec, gdje sve skupa to negdje je gotovo 76% onda prihoda turizma i ukoliko se dobro pripremimo, ukoliko se otvore granice, naravno mi možemo očekivati kao autodestinacija da će velik broj turista ipak doći. Ono što želim još naglasiti, dakako moramo jačati financijsku poziciju i jačati domaće turiste, jer vjerujte mi da će i ostale zemlje poticati domaće turiste da ostaju u svojim zemljama, tako mi moramo jačati i domaće naše građane, hrvatske građane, da ove godine i svi oni koji su eventualno razmišljali u dobrim vremenima ići van, da turizam, dakle, da ostaju u svojoj državi. Time ćemo svi skupa pomoći. Moramo biti solidarni. Dakle, ne smijemo ni raditi podjele, kao što ste u ovih dana spominjali u medije, između javnog i privatnog sektora. Podjele tipa govorilo se da ono što želim reći. Dakle, govorilo se da daje se poslodavcima, ne daje se radnicima. Ono što je država dala poslodavcima, posljedično se preljeva i radnicima. Pa zar možemo reći da je 4000 kuna koje je dala država pomoć gospodarstvenicima, odnosno poslodavcima ili radnicima? To je nešto što će im pomoći da prežive ove teške trenutke, a kada pogledamo gospodarstvenike, dakle, ukoliko ih se oslobodi davanja poreza i doprinosa, ukoliko im se stavi moratorij na kredite, ukoliko ih se oslobodi davanja ostalih tipa komunalnih usluga, eventualno drugih nekih davanja, a plati se radnike 4000 kuna, nemate toliko velike rashode, nemate ni prihode, ali ipak nakon 2-3 mjeseca onda ćemo lakše se izvući iz ove krize i mislim puno brže izaći iz ove pat pozicije koja je, da podsjetim, 2008. godine kriza je trajala nekih 7-8 godina. Znači, nemaju gospodarstvenici straha, kao što neki analitičari kažu, da zapravo ovo što su sad dobili će platiti kroz neki budući porez nekim novim višim nametima, iako potpredsjednik Vlade Marić kaže za N1 da se neće ponoviti neke situacije poput kriznog poreza, harača i slično. Pa gledajte, mi smo 2008. godine imali financijsku krizu, financijski krah, dakle, financijskih institucija. Ovo je ekonomska kriza uvjetovana pandemijom. I sasvim druga priča. Dakle, novaca na tržištu ima, novac je pod navodnicima jeftin, relativno jeftin, dakle kamate su vrlo niske i opet ponavljam, ja sam siguran i optimist da ćemo iz ove krize izaći puno jači, a s obzirom i na politiku koja se vodila unazad nekoliko godina vlade, koja je bila sasvim drugačija od one koja se vodila 2008. godine, kada smo, moramo priznati, ušli potpuno nespremni, ova politika vlade je dovela do toga, moramo to priznati, da smo ovu krizu ipak dočekali puno spremniji i puno snažniji i vjerujem da ćemo uz
eventualno zaduživanje kod financijskih institucija, kod na domaćem tržištu, na inozemnom tržištu, uz pomoć Europske komisije koja, evo, a dobro je, vidite koliko je sad dobro da smo članica Europske unije, da smo dio te obiteljske europske obitelji koja ipak će pomoći svojim državama, da ćemo ipak lakše, s tim da smo i snažniji, to još jednom ponavljam, ipak lakše izaći iz ove krize. Naravno, teško je prognozirati ukoliko, ponavljam se, stvore preduvjeti zdravstveni da ovo stane u nekih 2 do 3 mjeseca. I recite nam još na kraju, kad su ove mjere pripremane, mnogi su davali svoje prijedloge, vi iz komore, onda iz obrtničke komore, formirala se i ta udruga poduzetnika, oni su neformalnim putem krenuli, sad su formalizirani. Osjećate li te inicijative kao konkurenciju i pogotovo odnosno na njihove zahtjeve da se i komore odreknu i članarina i doprinosa, da djeluje se drugim putem? Dakle, mi smo od prvoga dana bili u kontaktu sa radnom skupinom, sa vladom i preko gospodarstvenici su putem naših udruženja kao članice slali svoje prijedloge. To su tisuće i tisuće mailova. Mi svaki dan, naš call centar radi do 22 sata. Mi smo sve to artikulirali i slali prema vladi. Ja moram reći da su i u prvom krugu, a pogotovo u ovom drugom, vlada da je uvažila sve ono što smo slali i mi i slične asocijacije i da je prihvatila sve ono što gospodarstvo je i trebalo i tražilo. I ja moram reći, kada me već pitate, mi smo odmah prvih dana donijeli odluku da smanjujemo plaće našim djelatnicima, solidarno prije svega, i isto tako da oslobađamo sve one koji su pogođeni ovim koronavirusom, tvrtke, dakle, kojima je onemogućen prije svega rad, da ih oslobađamo naredna 3 mjeseca, a po potrebi i više plaćanja naše članarine.